eto, priveo sam još jednu stvar kraju. Bilo je super iskustvo, bio sam na razmjeni u Njemačkoj, to je bilo zabavno. Dobio sam posao dok sam bio ovdje, već godinu dana zapravo radim, tako da trčim natrag na posao odmah nakon promocije. Prvenstveno sam izabrala ZŠM zbog toga što sam čula sve najbolje o profesorima koji predaju ovdje. Svidio mi se program koji traje 4 godine, te mogućnost studiranja na engleskom. Također, izabrala sam ZŠM zbog toga što sam imala opciju razmjene koju sam također iskoristila i sada se pokazalo kao pravi izbor jer sam na masteru u Frankfurtu. Bila sam jako zadovoljna sa studiranjem na faksu i sa znanjem s kojim sam stekla tijekom studiranja. Ovdje smo, drage kolegice i kolege, kako bismo podijelili ovaj trenutak i s ponosom primili naše diplome. Pozivam da uživate ovu večer, sutra je novi dan, a s druge strane da imate taj osjećaj zahvalnosti i odgovornosti za sve one koji su večeras u ovoj dvorani, koji su omogućili i pomogli na bilo koji način da ova večer bude ovako svečana, ali ipak vaša. Sa svakom generacijom studenata koji ispraćamo, mi nosimo svoj ponos. Ponosni smo i na vas.